6. dan devetnice djetetu Isusu i Bogu Ocu do Božića. U ime Oca, Sina i Duha Svetoga. Amen. O preljubazno dijete, promatrajući te kako pridržavaš u ruci svijet, moje srce se ispunja radošću. Među mnogobrojnim bićima koje uzdržavaš sam i ja. Ti me vidiš, uzdržavaš svakog časa, čuvaš me kao tvoju svojinu. Bdi, Isuse, nad ovim siromašnim bićem i iziđi u susret mojim mnogobrojnim potrebama. Isuse, po tvom svetom djetinjstvu udijeli mi milost, sada izgovorite milost za koju molite, za koju te sada molim, ako je ona u skladu sa tvojom voljom i mojim dobrom. Ne gledaj na moju nedostojnost, nego na moju vjeru i tvoje beskrajno milosrđe. Isuse, slatko sjećanje koje raduje srce, slatka prisutnosti, nema ničeg blažeg, niti se čuje ičeg radosnijeg od tebe, Isuse, Sine Božji. Isuse, nado onih koji se kaju, o kako si samilostan prema onima koji te zazivaju, dobar prema onima koji te traže, a što si tek onima koji te nađu? Ne može to jezik izraziti, niti se da opisati. Tko je kušao, jedini može razumjeti što znači ljubiti Isusa. Isuse, budi naša radost. Ti koji si naša buduća nagrada, neka u tebi bude naša slava u vijeke vjekova. O Bože, koji si svog jedinorođenog Sina učinio spasiteljem ljudskog roda i predodredio da se zove Isus, udijeli nam milost da s onim čije ime častimo na zemlji budemo zauvijek u vječnosti. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje. Dođi kraljevstvo Tvoje. Budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vjekova. Amen. Litanije u čast božanskog djeteta. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, čuj nas. Kriste, usliši nas. Oče nebeski Bože, smiluj nam se. Sine, otkupitelju svijeta, Bože, smiluj nam se. Djetešce Isuse, pravi Bože i Sine Oca vječnoga, smiluj nam se. Djetešce Isuse, Oče vječnosti i riječi tijelom postala, smiluj nam se. Djetešce Isuse, željo naroda i očekivanje pravednika, smiluj nam se. Djetešce Isuse, ljubimče svih svetih duša, smiluj nam se. Djetešce Isuse, začeto po Duhu Svetom, smiluj nam se. Djetešce Isuse, koje se nisi ustručavalo krila djevičina, smiluj nam se. Djetešce Isuse, koje si uzelo obličje sluge, smiluj nam se. Djetešce Isuse, koje si pohodilo Elizabetu u krilu svoje djevičanske majke, smiluj nam se. Djetešce Isuse, željom od Marije i Josipa iščekivano, smiluj nam se. Djetešce Isuse, od djevice u Betlehemu rođeno, smiluj nam se. Djetešce Isuse, u pelene povijeno i u jasle položeno, smiluj nam se. Djetešce Isuse, koga su anđeli navijestili i pastiri pohodili, smiluj nam se. Djetešce Isuse, kod obrezanja ranjeno, smiluj nam se. Djetešce Isuse, kojemu je bilo nadjenuto preslavno ime Isus, smiluj nam se.
Djetešce Isuse, kojemu su se poklonili mudraci, smiluj nam se. Djetešce Isuse, koje je djevica Marija u hramu prikazala, smiluj nam se. Djetešce Isuse, koje je Herod progonio, smiluj nam se. Djetešce Isuse, koje je sveti Josip s majkom poveo u Egipat, smiluj nam se. Djetešce Isuse, učitelju poniznosti i poslušnosti, smiluj nam se. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, oprosti nam, Gospodine. Jaganče Božji, koji oduzimaš grijehe svijeta, usliši nas, Gospodine. Jaganče Božji, koji uzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Pomolimo se. Bože, Tvoj se jedinorođenac pojavio u našem ljudskom tijelu, te smo spoznali da nam je izvana sličan. Daj, molimo te, da nas on iznutra u duhu obnovi. Po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Božansko dijete Isuse, znam da me voliš i da me nećeš nikada napustiti. Zahvaljujem ti za tvoju prisutnost u mom životu. Čudotvorno dijete, vjerujem u tebe i tvoje obećanje mira, blagoslova i slobode od svih nevolja. U tvoje ruke stavljam sve svoje brige i potrebe. Gospodine Isuse, pouzdajem se u tvoje neizmjerno milosrđe i ljubav. Želim te slaviti i častiti sada i u vijeke. Amen.